Vešću, kakav je osjećaj ponovo biti u reprezentaciji nakon evo duže vremena? Pa lijepo je uvijek, kako vi znate, ovaj tim dan za posljedno i uvijek mi je drago da sam tu. Nisam sad bio možda malo manje od 2 godine nisam bio tu i baš mi je drago da sam tu sad i da ću se od sebe uvijek i... Vratio sam u Mađarsku, kako bi se ponovo i vratio u reprezentaciju? Pa jesam, nisam igrao 2 godine, kako znate, i na početku nije baš bilo najbolje. Bio sam malo nespreman, ali sad evo, sad sam ja, kod prije isto i vratim se u formu. Finska prva prepreka od ove 4 utakmice, šta očekivati? Očekivati ako Bog da, da dobijemo svaku utakmicu, ako treba ulaziti svaku utakmicu. Da si... Reprezentacija četvrtih utakmica zaista igrala možda i neprepoznatljivo za razliku od nekog ranijeg perioda. Brojna su negodovanja navijača bila na sastav i igrački kadar. Može li vaš povratak značiti neko osvježenje u narednim utakmicama koji su izuzetno važni u Ligi nacija? Vidi, nešto ulazim u tu temu, ja sam tu da pomognem ekipi. Prije nisam mogao, nisam bio spreman, sad sam tu i vjerujemo u selektora i da smo ekipa i treba gledat naprijed. Sad je šta je tu je i idemo naprijed. To je, i nema više priče o tim i da ćemo sve od sebe. Mohamede, bez obzira na te duge pauze koje ste imali u klubovima, sad naravno igrate u Mađarskoj reprezentaciji, ipak nešto drugo, drugačije odnosi i vaši kroz mladu reprezentaciju i seniorsku, tu ste davali ono što ste u najboljem tu trenutku. Kažem, reprezentacija je drugačiji odnos nego u klubu. U klubu ste imali neke pauze, niste igrali dugo, pa je to prouzrokovalo da ste otpali iz reprezentacije. Sada ste počeli ponovo igrati, ali to je jedan dodatni motiv i od mlade reprezentacije kad ste igrali. Pa... Šef je pravo bio što me nije pozvao ni 2 godine, što nisam bio spreman, nisam igrao i sad sam tu i šef je gledao sve utakmice i daću sve od sebe i nadam se da ću pomoći ekipi. Treba sve respektovati igrače, šta je bilo i idemo dalje. Uglavnom, nakuplo se dosta iskustva, jel tako sad s vaše strane i sada možete biti konkretniji, više od koriste reprezentacije? Kako nije, sad imam 29 godina, prošao sam dosta, kako sam rekao, 2 godine nisam igrao i puno sam toga vidio i o Engleskoj i sad sam isto zreo, vidit ćete isto na terenu to ako Bog da i to je to.